zanatlije, tu su bili ljudi išli, u mene otac išao s konjima u Tuzlu, po robu, s konjima sa mrašnom koja je dolazila iz Sarajeva, za te trgovce i nadkupce i to. Ja se sjećam od oca svog, što je on meni pričao i njegov brat, oni su najstariji bili ovdje. Otac je 94. umro u mene, a stric je umro prije. Pa ja ne znam, ja sam tu došla, ta je kuća bila napravita. Oko 200 godina ta je kuća stara. I danas dan tu kuvam u toj kući, da ne prljam tamo kuću. Pa bilo je, ja smatram, 15 članova u ovoj kući u posljednje vrijeme. Izgrađena je ova kapela 1918. godine. Razlog je bio povodom teške bolesti španjolska kuga se onda zvala ona španjolska groznica. To je zavjet po našem, kako se kaže, običaju. Zavjet protiv bolesti. Zato je ova posebnost na području Brčkog distrikta od neprocjenjive vrijednosti, a od nas samih i naše kulture ovisi kako ćemo pomiriti i ukomponirati stare i nove vrijednosti kao što su uradili drugi.